Zdravo djevojčice, zdravo dječaci, dobrodošli u radionicu Čitam ti Lego. Ja se zovem Suzana i danas ću vam pročitati priču Cvjetna dolina od Kuzmana Landeke. Cvjetna dolina. Između laganih brežuljaka, prekrivenih zelenim travnatim tepihom, smjestila se Cvjetna dolina, oaza ljepote, mirisnih cvjetova i malog životinskog svijeta. Cvjetna dolina je cijele godine u cvijetu, ali proljeće je godišnje doba kada je najljepša i kada do izražaja dolazi sva njena raskoš i ljepota. Sredinom doline teče bistri potok, bisar kao san, izvor života biljnog i malog životinskog svijeta. Cvjetna polja prostiru se od početka do kraja Cvjetne doline. Hiljade cvjetnih gredica su raspoređene s jedne i druge strane potoka, koja se razlikuju po vrsti, boji i mirisu cvijeta. Posebnost ove doline je u tome što su cvjetne gredice od početka do kraja zasađene cvijećem tačno po njihovom redoslijedu cvjetanja tokom godine. Ranim jutrom sa grane vitke breze čuje se zvonka pjesma slavuja, koja lagano ozvanja cijelom cvjetnom dolinom. Slušao sam jedno jutro ptičicu, proljeću je izvijala pjesmicu. Čiju, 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 čiju. Između gredica su uređene cvjetne staze posute sitnim kamenim oblucima. Krajevi staza su obrubljeni ostacima bisernih školjki. Kada sunce grane i obasja školjke, one se presijavaju na suncu kao duga. U cvjetnoj dolini ulice se ne zovu po imenima ljudi i gradova, već se staze, polja i brežuljci zovu po imenima cvjetova. Sve su ulice lijepe na svoj način, ali svojom ljepotom ističe se ulica kraljevskih ruža, ulica orhideja i ulica japanskih ljiljana. Od brežuljaka najljepši su brežuljak magnolija, brežuljak jorgovana i brežuljak jasmina. Ranim jutrom, čim zablista sjajno sunce i prospe svoje zlatne zrake po cvjetnim poljima, začuje se vrijednih pčela zujanje. Pčela privučena mirisom cvjetova ili izgledom cvjetnih latica usiše cvjetni sok, nektar, i sa svojim sestrama pčelama nosi ga u sače u košnicu. Šetajući cvjetnom dolinom, prolaznici su zadivljeni velikim brojem leptirova, prekrasno obojenih i išaranih krila. Kada se približi podnje, u to doba bubamara odlazi na podnevni odmor. Ona se najradije odmara na listu japanskog ljiljana. Sredinom dana, kada je najtoplije i kada sve utihne, svojom pjesmom oglasi se cvrčak sa brežuljka jorgovana. Svojom pjesmom uspavljuje mali životinski svijet. A uz rubove cvjetnih livada mogu se sresti i kolone mrava, koji za vrijeme sunčanog dana brižno skupljaju sjemenke. Na kraju cvjetne doline nalazi se jezero, u koje se ulijeva bistri potočić. Tu su i hiljade bijelih lotosa koji plove na kristalno čistom jezeru. Stalni stanovnici jezera su male ukrasne ribice u svim nijansama i bojama. U ukrasnoj travi svoj dom je našla i kornjača. Dolinu krase i male ukrasne kućice na travnatim brežuljcima u kojima stanuju vrijedni patuljci. Oni su čuvari cvjetne doline. Drage djeco, sada ću vam reći nekoliko zanimljivosti o cvijeću. Cvijeće je simbol ljepote i radosti.
Kad padne noć, cvijeće se zatvara kako bi se zaštitilo od hladnoće i rose. Najmanji cvijet je velik samo 1 mm i spada u grupu vodenih leća. A znate li koji je cvijet najpopularniji? To je ruža, zato i zovu kraljicom cvijeća. Cvjetovi koje oprašuju ptice obično su crvene boje. Noćni leptirovi vole bijele i ružičaste cvjetove, a dnevne insekte privlače žuti i narandžasti cvjetovi. A sada, djevojčice i dječaci, ladite se posla. Uzmite svoje kockice i bojice i napravite svoja velika djela. Vaši radovi su prekrasni i hvala vam što nam ih šaljete. Vidimo se ponovo za 7 dana u 11 sati. Zdravo!